Dobar dan, ja sam Žanko i danas ću voditi riječnik splitskog slenga. Ovo su ovaki. Danas ćemo učiti riječi koje počinju na slovo D. Prva riječ za danas je defekt. Iako riječ zvuči profinjeno, to je zapravo jedna od uličnih uvreda. Defekt u hrvatskom jeziku i splitskom slengu nalazi mnogo sinonima. Debil, idiot, slaboumnik i priglup čovjek. Sljedeća riječ koju ću vas ja naučiti je dernek. Biće ti dernek, kad se ja slobodim sunca ti poljubim. A di će bit? Koji si ti dašot, majko? Dernek je još jedan naziv za zabavu ili parti. A dernečenje za zabavljanje ili partijanje. Jel bi ja dobar dernek? Je, predobar, aj molim te, samo nas pusti. A hoću moći govori? Ma hoćeš, ajde ne brini, samo ti nas pusti. Dobro, sad kad smo se riješili defekta možemo nastaviti. Sljedeća riječ u nizu je dim. U riječi dim nalazimo slabu povezanost izgaranjem vatre ili petardi. Naime, dim je dimnjak bez njak. Skoro, to je u biti dimnjačar bez njačar. Dim još možemo prevesti kao trava, vutra, marimahovina. Idemo dalje uz riječ dopaš. Dopaš je redoviti i vjerni korisnik dopa, odnosno heroina. Mladog, odnosno novog dopaša možemo prepoznati uz pažljivo promatranje. Šaj. A dugogodišnjeg redovitog korisnika dopa prepoznajemo puno lakše, najčešće jer je mrtav. Posljednja kap znanja za večeras će biti riječ drukat. Drukat ima dva najpoznatija značenja. U pjesmi Drukali smo za Hajduka mislimo na navijanje. Dino. A u rečenici Šta je drukeru mali, mater si zva, a? mislimo na cinkavanje ili izdavanje. Nadamo se da ste uživali u ovoj epizodi. Gledajte nas i sljedeći put. Uz slađe, bak! Brate, mili, kako ovo bolilo, ej.